Do kraja ove lekcije čitat ćete nova korejska slova. Bez pamćenja. Idemo. Zapamtite tajnu hangula. Svako slovo je oblikovano kao vaša usta kada ga izgovarate. Evo slova. 미음, Zvuči kao M. Mjesto je oba usna, nosno. Sada dodajte samoglasnik i slušajte. 마, 모, Evo slova. 비읍, Zvuči kao B kosa crtica P. Mjesto je oba usna. Sada dodajte samoglasnik i slušajte. 바, 보, Evo slova. 이응, Zvuči kao tih, kosa crtica NG. Mjesto je grlo, tiho početak. Sada dodajte samoglasnik i slušajte. 아, 오, Spojite suglasnik i samoglasnik i dobit ćete slag. Kao građevni blokovi. 마, 모, 바, Vaš red pročitajte ovo naglas. Pauzirajte ako trebate. 마, 모, 바. Fantastično! Upravo ste naučili 3 suglasnika. Već možete čitati više korejskog nego jučer. Sada to zaključajte. Idite na karian.viasaum.com. Besplatna praksa, bez prijave. Link je ispod.